Poznato je kako Hrvatska ne oskudijeva prirodnim bogatstvima. Vode su jedno od njih. Mogu služiti kao transportni putevi, biti izvor pitke vode i električne energije, ali i zdrave hrane, ribe, koja se na kontinentu još uvijek ne uzgaja u dovoljnoj mjeri. Imali smo prošle godine 22 ribnjaka, ove godine imamo 21, s obzirom da jedan ribnjak koji je bio zapušten ne može više biti ribnjak po svojoj funkciji. Taj ribnjak, odnosno to zemljište, smo dodijelili Poljoprivrednom fakultetu Osijek za jednu drugu namjenu, za uzgoj 6 autohtonih pasmina životinja, tako da sada, znači, pričamo o 21 ribnjaku. Na skoro 12.000 hektara zemlje. No mnogi od tih državnih ribnjaka u potpunosti su neiskorišteni. U 50-godišnjoj koncesiji svega ih je 3, a u tijeku su natječaji za još 5 ribnjaka. A pred vratima je, samo za uzgoj ribe, 75 milijuna eura do 2020. godine iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo. Bez riješenih vlasničkih odnosa nema ni primisli koristiti ta sredstva. Ja mislim da je završeno negdje preko 80% rješavanja pravnih statusa ribnjaka na dugogodišnji zakup do 50 godina. Dakle, bez toga nema pristupa nigdje. Prema tome možete biti ili korisnik, ili koncesionar, ili vlasnik, ali taj ti odnosi moraju biti riješeni. Dakle, to uspijemo iskoristiti kako Bog zapovjeda, onda smo napravili bum u hrvatskom ribarstvu. Dakle, i ovako imamo dosta dobre perspektive i budućnost, ali ako budemo znali iskoristiti ovih 75 milijuna do 2020. godine, onda će zaista ribarstvo Hrvatske, ne smijem reći procvjetati, ali biti jedno od značajnijih u Europskoj uniji. Iako je u većini slučajeva puno zdravije od mesa, prosječan Hrvat godišnje pojede manje od 10 kg ribe, dok Islanđanin u istom razdoblju pojede čak 9 puta više. U Hrvatskoj se godišnje uzgoji oko 15.000 tona ribe, pa većina završi na stranom tržištu. Mi izvozimo uglavnom preko 70% ribe, pogotovo sad kad smo u Europskoj uniji. Ovo je jedan samo segment, juče je izveženo iz jedne firme 35 tona ribe u Poljsku, Mađarsku i u Bosnu i Hercegovinu, koja nije Europska unija. Dakle, prostora za takav rad ima i jedan od razloga našeg druženja i ovog danas ovdje, vi ste danas vidjeli da je ovdje danas gospodarstveni skup, da se informiramo oko Europskog fonda, da ljudi to znaju, da spoznaju. Dakle, perspektiva prodaje je otvorena, međutim moramo daleko više raditi na marketingu, na prezentaciji naših proizvoda i moramo više raditi na preradi tih proizvoda. Europska unija će vrlo brzo zabraniti prevoz ribe u živom stanju zbog dobrobiti životinja, to znate. Prema tome, mi ćemo i morati imati ili ohlađenu ili egzenteriranu ili prerađenu u smislu fileta, kobasica. Kako je stanje ribnjeg fonda u Hrvatskoj? Stručnjaci procjenjuju da već do 2048, čini mi se, tako nešto više uopće neće biti ribolovaca. Pa zbog toga je budućnost uzgoja ribe. Dakle, i u našem Jadranskom moru će se u datom vremenu i prostoru uvoditi kvote. Lako je izloviti, lako je eksploatirati, lako je iskoristiti naftu, lako je iskoristiti vodu, lako sve ono što je dragom Bogom dano, to je lako iskoristiti. Međutim, polako se ulaze ograničenja uvode vis-a-vis izlova riba i iz Atlantika i iz našeg Jadranskog mora, koje je veoma interesantno. Pa vi znate šta se dogodilo sa talijanskom stranom ribolova, kako to izgleda tamo. Mi to ne možemo dozvoliti, ne smijemo dozvoliti, bez obzira što se i govori oko ovog našeg gospodarskog pojasa, onda, ali pod određenim parametrima. Potencijal definitivno postoji. Značajne razvojne sredstva su nadohvat ruke. Čeka se samo da država riješi administrativno-pravne probleme te zainteresira i educira gospodarstvenike. To je izuzetno važno, pogotovo za ovaj kontinentalni dio Hrvatske, jer smo imali ne tako davno, prije 20 godina, odlične rezultate u uzgoju vrhunskog šarana, ne samo šarana, pastrva i ostalih jurista, a onda je došla godina i godine stagnacija. Sad se ponovo vraćamo na europsku svjetsku scenu onako kako trebamo. Sa izuzetno kvalitetnom robom, sa novim količinama, sa novim investicijama u ribnjake, sa novim radnim mjestima i sa novim mogućnostima izvoza. Domaćin 11. susreta gospodarstvenika u akvakulturi Republike Hrvatske bio je grad Vukovar, i to ne slučajno, jer istok Hrvatske poznat je kao kraj u kojem su ribnjaci na svakom koraku. Ja očekujem stjesniju i jaču suradnju između znanja i prakse i da se to i u realizaciji ovih europskih projekata, korištenje fondova koristi puno više. I malo da se isto tako ministarstvo ne kasni sa svojim strateškim dokumentima. Hrvatska danas proizvodi predratnu količinu ribe. Hoćemo li privući tih 75 milijuna eura i konačno malo hrabrije zakoračiti u tu priču uzgoja umjesto izlova, ovisit će ponajprije o suradnji i educiranosti svih subjekata, ali i o nama, običnim građanima,
koji još uvijek nismo prepoznali sve blagodati riblje ishrane.